Pozdravio bih prvo ravnateljicu Slijepčević, te prije svega isto tako sve zaposlenike Dječjeg vrtića Zrno, isto tako predstavnike mjesne samouprave, mjesnog odbora, gradske četvrti, kolege iz gradske uprave, predstavnike svih onih koji su radili na ovom projektu, od projektanata, izvođača, radova, nadzora i svih ostalih. Evo, rijetko se može dogoditi da u nekoliko mjeseci imamo istu ravnateljicu na otvaranju dva dječja vrtića. Tako da doista kad govorimo o dječjem vrtiću Zrno, ovo je nama sada sedmi vrtić koji smo završili u našem mandatu, a od toga, kažem, dva su čak objekta unutar jednog dječjeg vrtića i sad je ovo drugi, u samo nekoliko mjeseci nakon imanja reka koji otvaramo. I doista, evo, kažem, nema ništa, to stalno kažem, a reću ponovo, nema ništa ljepše kao gradonačelnik nego otvoriti novi dječji vrtić ili novu školu. I tu smo se jako, jako posvetili da ovaj nedostatak kapaciteta u gradskim dječjim vrtićima nadoknadimo u što kraćem mogućem roku i s time zatvorimo problem koji se vuče u gradu Zagrebu desetljećima. Kažem, ovo je sedmi vrtić, do sada su otvoreni vrtići u Kašini, Odranskom obrežu, Sesvetama, Sesvetskoj Selnici, Ivanjoj Reci, Gajnicama. Znate da ovo drugi dječji vrtić ovaj tjedan i ovaj mjesec očekujemo otvaranje još dva vrtića u Sesvetskom Kraljevcu te u Studentskom gradu. Tako da će to onda biti 9 vrtića na kraju ovog mjeseca, a onda još do kraja godine dodatnih 5 vrtića koji su trenutno radovi u tijeku. Tako da nikada u povijesti Zagreba u tako kratkom roku nije izgrađeno toliko vrtića, a ovo je tek početak o čemu će više govoriti, vjerujem, i zamjenica, jer onda nas čekaju još nove velike investicije u dječje vrtiće, posebice na zapadu grada i u Novom Zagrebu u onoj sljedećoj godini.